Izborni hrvatske nogometne reprezentacije Zlatko Dalić danas je objavio popis igrača na koje računa u prve dvije utakmice kvalifikacija za europsko prvenstvo u Njemačkoj, koje su nam na rasporedu za otprilike 3 tjedna. Dakle, pozvano je 25 igrača uz 4 predpoziva. Vidim podijeljene su reakcije oko tog popisa, iako ljudi smatraju uglavnom da je Dalić oko jednog imena pogriješio. No dobro, uskoro ćemo doći do toga, ajmo po redu. Dakle, prije svega, pretplatite se na kanal ako ste novi, lajkajte video ako vam se svidi, hvala i članovima kanala koji me novčano podržavaju. I naravno, pišite svoje mišljenje o popisu u komentare, a mi ćemo krenuti od vratara. I da raspomenem prije nego počnem, dakle, nitko u reprezentaciji nije pozvan po prvi put. Dakle, svi su već dobivali pozive u reprezentaciju. Dakle, na golu Dominik Livaković, Ivica Ivušić poprilično očekivano i tu je Nedjeljko Labrović kao treći s obzirom da je Grbić ne brani. Dakle, Rijeka se podigla u formi, Labrović je dosta konstantan, pa bio je dosta dobar čak i kad je Rijeka igrala lošije. Bio je pozvan, ako se ja ne varam, na ljeto, tako da poprilično opet logičan potez. Dalić tu nije išao puno odskakat, puno novih igrača zvati, dakle radi taj krug oko reprezentacije kao što je to i do sad radio i to je poprilično očekivano. Livakovića mislim da ne moram previše komentirati, dakle apsolutna jedinica, pokazuje na svjetskom prvenstvu sve što zna i mislim da tu priča oko njega završava. A Ivušić mi je već zanimljiva tema. Dakle, on je otišao na Cipar koji je jako, jako udaljen od naših očiju. Dakle, da vas sad pitam, ne bi svi znali niti ime kluba. A kamoli što on radi u tom Pafosu, kako je njemu tamo? Je li možda branio koji penal, imao clean sheet ili nešto? Koliko obrana se kupi u utakmici, kako on uopće izgleda tamo? I mi tu njega možemo komentirati samo na temelju onoga što znamo o njemu prije iz reprezentacije HNL-a. I tu se priča o Ivici Ivušić jednostavno zamrzava jer mi nikakve nove informacije o njemu ne dobivamo. Dakle, možemo mi pratiti neku njegovu statistiku, tu Dalić i njegov tim sigurno imaju puno naprednije aplikacije od nas. Dakle, nešto na foru Instata ili nešto tako scoutski gdje ti stvarno dobivaš detaljni izvještaje o utakmicama. Ali i to mi je iskreno malo krhko i tu će biti zanimljivo vidjeti što će biti s Ivušićem u budućnosti. Jer u HNL ima stvarno odličnih golmana i tu ih dosta kuca na vrata, prije svega Lovro Majkić. Pa da ih sad ne nabrajam sve ostale, dakle stvarno HNL je bazen golmana. I Ivušić je sad bio siguran, a sad ako se pojavi neki golman koji će baš jako dominirati, mislim da bi tu Ivušić mogao postati malo klimaviji. Na predpozivu za golmana Ivo Grbić, dakle opet logično, ako zatreba on ima tu kvalitetu, može on tu uskočiti ako naravno neće braniti. Odnosno, trebalo bi se poklopiti previše loših stvari da on stane na gol. Jer je on po Dalićevom mišljenju trenutno golman broj 4 u Hrvatskoj. Što se obrane tiče u odnosu na svjetsko prvenstvo, tu nema promjena osim umirovljenog Lovrena. I ajde, kad smo već kod Lovrena, nisam to komentirao na YouTube, tako da par riječi o njemu. Mislim, svakako se nadam da ću napraviti neki duži video o njemu jer on to zaslužio. Ali eto, često je bio usporavan na ovom svjetskom prvenstvu, opet je dokazao koliko je bitan reprezentaciji. Šteta da nije ostao do kraja te Lige nacija da pokušao svoj taj trofej. Ali vidio je kakva mu je konkurencija na stoperskim pozicijama i opet ne možemo mu mi ništa reći na tu odluku. Čovjek je osvojio srebro i broncu s reprezentacijom, ima brdo lijepih trenutaka i mislim da stvarno nema za čime žaliti. A mi smo eto tako njegovim odlaskom po trenutnom popisu ostali na 4 stopera. To su jasno Gvardiol, Erlić, Šutalo i Vida. Na Gvardiol opet kažem kao i za Livakovića, apsolutno ne treba trošiti riječi. Dakle, odigrao je onu vrhunsku utakmicu protiv Citya. Znamo kako svjetsko je odigrao, znamo koliki se novci vrte oko njega. U smislu transfera naravno. I on je naravno siguran u prvih 11. Šutalo i Erlić se tu po meni bore za to drugo mjesto. Sino smo vidjeli na svjetskom da Šutalo dobio prednost pred Erlićem u toj zadnjoj utakmici, tako da vrlo lako moguće da će to Šutalo dobiti prednost. Ali obojica su pokazali da su odlični mladi stoperi, vrlo tehnički dobri. Tu Dalić stvarno ima slatke brige, a Vida ne vjerujem da će baš previše igrati, dakle znamo koliko je on bitan za reprezentaciju kao njen dobri duh. Jasno je svima da on tu nije u prvom planu, ali da će dobiti možda neku simboličnu minutažu, jer generalno ovo mu je najvjerojatniji predzadnji popis, zadnji ćemo vjerojatno biti za Ligu nacija, onda očekujem da će se oprostiti. A iako neće, imamo brdo stopera koji tu dolaze i vjerujem da bi ga oni mogli istisnuti. Tako da po meni možemo očekivati da će se Vida na kraju ove sezone oprostiti od reprezentacije, ali dobro, ajde, pustimo vidjeti da to odluči, ajmo vidjeti ko je to na bekovima, dakle opet bez ikakvih iznenađenja. Duo Borna je lijevo, Dua je Josip je desno. Dakle, Sosa je u odličnoj formi u Stuttgartu u zadnje vrijeme, zabio je dva pogotka u zadnja dva tjedna ako se ja ne varam. Jedna od rijetkih svjetlih točaka Stuttgarta koji je u opasnoj borbi za opstanak. I treba je promijeniti klub ovo ljeto, pa je bilo nekih problema i s ozljedom i neke premale cifre su se spominjale, uglavnom nebitno. Tu je i prvi lijevi bek Hrvatske, u dobroj formi i mislim da će na ljeto svakako on promijeniti klub. Što se Barišića tiče, također je zabijao neke golove, isto je u dobroj formi. A meni je puno zanimljivija stvar na desnom beku, gdje se Juranović savršeno
slučajno uklopio Union Berlinu. Opet tu treba napomenuti njegov savršen odabir klubova. U Europa ligi gol i asistencija protiv Ajaxa kad su ih izbacili. U Bundesligi su i dalje utrci za titulu iako ih je Bayern pobijedio 3-0. Još se to onako malo dozira minutaža, Juranović još je tu trimel kapetan desno. Ali kad Juranović dobije kontinuitet, vjerujem da bi mogao postati jedan od najvažnijih igrača Union Berlina. A s druge strane Njemačke, u Bayernu Cancelo baš ne dobiva previše minuta u zadnje vrijeme na desnom beku jer ga je trenutno zasjenio Josip Stanišić. Dakle, Nagelsmann je rekao da se Cancelo dobro nosi s time, ali da je Stanišić jednostavno nešto defanzivni i da zato on ima prednost. Što je stvarno fantastična vijest za nas, znamo da je Stanišić veliki talent, da je odlično igrao. Uostalom, gurnuo je Cancela trenutno na klupu i dobio jedino ono što je njemu do sada nedostajalo, a to je minutaža. Tako da slobodno možemo reći da nam se povećala konkurencija na desnom beku od svjetskog prvenstva, dakle Juranović je u ozbiljnijem klubu u ozbiljnijoj ligi dok Stanišić konačno igra od prvih 11 barem u zadnje vrijeme. I ako Bog da se tako nastavi, bilo bi super. Na zadnjem veznom je Brozović i tu ima dosta polemika zašto nije pozvan Mišić, Jakić je još na pretpozivu. I generalno najviše ljudi, odnosno većina ljudi se žali na Mišića, odnosno zašto Mišić nije pozvan, što on treba napraviti da ga se pozove i slično. Razumijem to i mogu se složiti s time, ali opet razumijem i Dalića. Dakle, ovo što sad ti ljudi koji kažu da nije pozvao Mišića, Jakića, kažu da nemamo zamjenu za Brozovića, to nemamo ni ovako ni onako. Dakle, ako Brozović neće igrati, mi ćemo igrati malo drugačije, morat ćemo prilagoditi jednostavno igru tome što imamo u terenu. Igrao to neki zadnji vezni, dakle Jakić ili Mišić, ili recimo igrao to srednji vezni, dakle Kovačić. Jer jednostavno mi nemamo profil igrača kakav je Brozović i njega ne možemo zamijeniti na isti način sa nekim drugim igračem. A ja sam 99% siguran da ako Brozović neće moći igrati, da će se samo Kovačić spustiti malo igrati tu šesticu, ajmo reći. Odnosno da će se sustav malo prilagoditi, možda se malo spusti Modrića, gore staviš Majera kao prednjeg veznog. Mislim, ne nužno Majera, bilo kojeg prednjeg veznog, njih hvala Bogu isto imamo. Tako da ja ne vjerujem da se ni Jakić, ni Mišić, ni bilo koji drugi uopće ne bi ne igrali i da su u reprezentaciji i da Brozović ne igra. Tako da opet ne mogu reći da mi taj potez Dalića nema smisla. A opet s druge strane, Mišić je definitivno zaslužio svojim igrama biti u reprezentaciji. Samo što kažem, ako ga pozove, ovaj teško da bi igrao. Brozović isto nešto malo toplo hladno s minutažom u zadnje vrijeme u Interu, pa bila neka ozljeda, pa ovo, pa ono. Uglavnom, kakav on god bio, znamo da je nezamjenjiv za reprezentaciju, znamo ko je Marcelo Brozović i tu priča staje. Od ostalih veznjaka imamo apsolutno nedodirljive Modrića i Kovačića, koji isto ne treba previše komentirati, s tim da se oko Kovačića opet spominje neki transfer u Manchester City. S obzirom da je Chelsea nakupovao brda i doline, treba će i nešto prodati, tako da moguće da će ići prodavati Kovačića na ljeto, bit će to zanimljivo vidjeti. A što se ostalih veznjaka tiče, tu su Sučić, Pašalić, Vlašić i Majer, dakle opet sve isto kao i na svjetskom, s tim da Pašalić i Vlašić vuku neku ozljedu. Pa onda u slučaju da ne budu spremni ili da obnove tu ozljedu, ne daj Bože, tu može uskočiti ili Jakić ili će uskočiti Špikić koji je na pretpozivu, pa bi Ivanušec onda kao pokrio tog prednjeg veznog koji bi nedostajao. Sad tu osim nekih polemika oko Mišića, mislim da je tu sve više manje jasno, dakle može se tu govoriti i o Baturini. Stvarno dečko igra fenomenalno, predivno ga je gledati, njegov nogomet je stvarno odličan. Ali jednostavno toliko imamo igrača u toj veznoj liniji da nemaš koga izbaciti, tako da po meni opet tu sve opravdano. I sad dolazimo do napada u kojem imamo dvije promjene i jednog igrača oko kojeg se također sjeku koplja. Dakle, ono što je sigurno i jasno kao dan, to su Petković, Kramarić, Livaja i Perišić. S tim da Perišićeva minutaža u Tottenhamu isto dosta varira kao i cijeli Tottenham, ali dobro, to je već posebna priča. Livaja i Petković su stvarno dvojica velikana u kontekstu HNL-a i svojih klubova. Dakle, njih dvojica su prve zvijezde HNL-a, onako zaštitna lica i pokazali su na svjetskom prvenstvu da jedan i drugi trebaju reprezentaciji, ali da ni jedan ni drugi nisu idealno rješenje. Odnosno da nam treba jedna ta klasa, jedna prava devetka, što zapravo ni Livaja ni Petković nisu, da nam treba jedan klasični pravi gol geter. Iz tog razloga je pozvan Petar Musa, koji još nema nastupa za reprezentaciju, ali već je bio pozvan na one 4 utakmice za Ligu nacija, no pokupio je nažalost koronu i nije mogao igrati. I ima još jednu nesreću, to da je Gonçalo Ramos u Benfici stvarno uhvatio brutalnu formu. Ima 21 godinu, 19 utakmica u Ligi ove sezone i 15 pogodaka uz jednu asistenciju za Portugal, znamo da je zabio hat-trick protiv Švicarske na svjetskom prvenstvu. Ali opet unatoč tome što je Petar Musa zapravo na klupi, odnosno započeo tek 2 od 19 utakmica, redovito on ulazi. Ima 27 minuta po utakmici, uspije zabiti 5 golova, dakle ima pogodak svaki 101 minutu, što je poprilično dobro. I vi kad pogledate te golove, stvarno u njemu vidite gol getera, vidite da on to može, da on ima to. Dakle, pogoci glavom, pogoci nogom, stvarno ono što nam treba, ima on potencijala za to. Ja se stvarno nadam da će on uspjeti u tome i da ćemo u njemu naći napadača, da ćemo u njemu naći opciju koju tražimo, pa praktički od umirovljenja Mandžukića. I iskreno jedva čekam da debitira za reprezentaciju, jedva ga čekam vidjeti kako će se
se snaći. A što se ostalih tiče na poziciji špice, dakle Beljo je dobio predpoziv. Slična priča kao i za Musu, dakle igrao je relativno konstantno u Bundesligi, zabio jedan pogodak, jedan su mu poništili, imao je asistenciju. Čak mi se čini da su mu dva gola poništili. Stvarno izgleda dobro, prije svega mentalno, onako izgleda kao da grize, kao da želi svaki dan isponova i kao da je stvarno spreman postati veliki igrač. To ja stvarno imam visoka očekivanja i od Belje i od Muse u narednom periodu. Ali s obzirom da Beljo ipak nije ušao neku golgetersku formu, s obzirom da je još dosta mlad, opet razumljivo je ovo. Muse zaslužio tu biti i prije njega jer stvarno zaslužio dobiti priliku nakon što mu je bolest spriječila zapravo onu prvu priliku. A Beljo će biti u reprezentaciji, vjerujem, već skoro i prvom sljedećom prilikom. Tako da za njega stvarno ne trebamo brinuti. I ostao nam je Oršić na lijevom krilu i Ivanušec kao desno krilo, bar sam ga ja tako stavio na papiru. I što se Oršića tiče, stvarno veliko razočaranje je bio taj njegov transfer u Southampton, uopće ne igra. Mislim, igrao je protiv ovih četvrtoligaša ili šta su ispali od njih, dakle u kupu. I igrao je za junior ili B momčad, šta to već je. Mislim, to nije ta neka ozbiljna razina koja pripada reprezentaciji, ali opet nemaš koga drugog staviti na lijevom krilu. Brekalo nije odigrao ozbiljnu utakmicu već jako dugo. Došao je u Fiorentinu, opet nema minutažu, opet cijelo vrijeme sjedi na klupi i dobro je ako ga uopće uvede u igru trener. Tako da teško je reći koga bi umjesto Oršića, teško je uopće reći da Oršić zaslužuje. Mislim, Vlašića je Dalić pozvao kad je imao jako teške trenutke, pa ga je, ajmo reći, izvukao. Odnosno, Vlašić je izvukao transferom u Torino. Sad je isto napravio i s Oršićem, iako je prije toga govorio da će u reprezentaciji igrati samo spremni igrači. Tako da s te strane Dalić malo je prešao preko svoje riječi. Ali mislim, danas je izjavio da ne želi previše mijenjati s obzirom na broncu u Kataru. Dakle, vodi se onom logikom što je dobro, to se ne mijenja. Dakle, pobjednička taktika se ne mijenja. I mislim, ja to podržavam, meni to bilo je logično, ja sam i očekivao tako nešto smo i dobili. Ali reprezentacija nije mjesto za dizanje forme, reprezentacija nije mjesto za dokazivanje treneru Southamptona, dakle to se treba riješiti na drugačije načine. Tako da ono nije da nam je baš konkurencija na tim krilima neka opasna i Perišić će sve više nekako defanzivno orijentiran kako mu karijera ide dalje. Pa i na svjetskom je fajalo pravih krila. I eto, ne znam, zanimljivo je bilo vidjeti Pikića koji je na prepozivu, dakle inače igra u Dinamu desno krilo i dešnjak je, tako da u pravilu bi treba pokrivati lijevo krilo, tako da moglo se možda onda njega ispred Oršića, ali ono, logičnije da ti Oršić to unutra, dakle ne mijenjaš pobjedničku taktiku, ono si s Vlašićem napravio, tako da ovo je opet ista stvar. Oršić je u ostalom uvijek skroman i nenametljiv, tako da s te strane uvijek dobro dođe reprezentaciji takav igrač koji može odsjesti na klupi, kojem to nije problem, ali opet njegova situacija je stvarno trenutno nezahvalna i Dalić ne bi apsolutno ni najmanje pogriješio da Oršića nije pozvao i da je možda tu ubrao priliku da pozove nekog novog. Iako kažem, na mapi ih baš i nema previše. Ivanušić se vratio svoju formu, nemamo desnih krila, lijeva krila su nam također tanka, Ivanušić može pokriti i desetku i osmicu i desno i lijevo krilo, takve igrači ti jednostavno trebaju i mislim da je tu sva priča oko Ivanušića jasna. Možemo se sjetiti kakav je bio na Euro, da je dosta pokazivao na tom krilu, bio je dobar, bio je živahan i može biti koristan na reprezentaciji ove naredne dvije utakmice koje igramo s Turskom i Velsom, ali o tim utakmicama detaljnije kroz par tjedana kad dođe vrijeme za to. Slušam vaše mišljenje o ovom popisu u komentare. Rekao bi jedan standardan popis od Dalića, mislim da možemo biti zadovoljni. Mislim, sad kad bi išli tražiti laku jaje, tu možemo slobodno pitati zašto Vida ima prednost na nekim drugim stoperima koji recimo igraju u Bundesligi. Kažem, Mišić je opet isto zaslužio poziv, zašto se onda Oršić pozvao i tako dalje. Ali mislim, Dalić ima rezultati, njegove odluke treba poštovati. Nije to igrica ili fantazi da ti ono gledaš do 12 do kad ti je rok i ono odlučuješ u zadnji čas, gledaš hoćeš, nećeš ovog, pa ideš malo na osjećaj. Zna dobro Dalić to radi. Ima oni mrežu svojih, ajmo reći, skauta, pomoćnih trenera i svega. Dobro to oni proučavaju i mislim da jednostavno nema razloga da im ne vjerujemo kad imamo takve rezultate. I to je to za ovaj video, mi se vidimo drugi puta, a do tada pozdrav.